Može 513 učitelja, učiteljica, profesora i slično koji su naravno odabrani od neovisnog povjerenstva kao oni koji zaslužuju nagrade kao najbolji učitelji, nastavnici, učiteljice, nastavnici u prošloj godini. I naravno još jedan put svima čestitam i čestitam i onima koji su bili u kandidaturi, ali i svim ostalima koji nisu se kandidirali, a jesu naši odgojno-obrazovni radnici, još jedan put i ovom prilikom usmeno dan učitelja među nama. Naravno, a sada da čujem pitanje. Rekli ste, u sustavu ima i problema. Jedan od problema... Naravno, ima i problema i koje mi rješavamo, ajmo tako reći, na dnevnoj bazi. Naravno da ministarstvo itekako odrađuje svoj posao i ne daje te stvari u medije, jer nije ni potrebno u nekim, da, u masu slučajeva, da se to problematizira i rješava u javnosti. Ogroman broj slučajeva koje ministarstvo i njegove stručne službe rade i provode i uspješno rješavaju, ne dajemo ni mi, a nije niti dobro da se možda čak i te stvari diskutiraju u javnosti, kad na kraju sve skupa završi jednim normalnim tijekom na način da se situacija smiri, da svi učenici budu u školama i da se odgojno-obrazovni proces odvija na najbolji mogući način. Ali ministre, ovo je eskaliralo. Znači, imali smo jednu školu pa drugu školu, imamo očito problem da se dječak, bez obzira kakvi bi im problemi, integrira. Nisu mediji tu inzistirali da nešto rade, nego su sami roditelji očito, niste ni njima iskomunicirali. Sad, ja ću vas pitati, da li se iskomunicirali ili nije. Ja mislim da sam već jednom rekao da u principu takve probleme treba rješavati škola i u trenutku kad ne može više preko toga i nakon što je poduzela sve ono što bi trebala i mogla poduzeti, onda se obraća jednim redovnim tijekom kako to već ide i osnivaču škole, škola, a to su vam gradovi i općine i županije, jel? I naravno obraća se i ministarstvu, ako i tu, na toj razini stvar se ne može riješiti i smiti, onda naravno i ministarstvu koje onda sa svog nekakvog aspekta pruža određenu pomoć. Situacija ova ovdje koja se zbiva, gdje su roditelji nezadovoljni, jer vjerojatno sa dječakom možda u nekim ranijim varijantama nije na najbolji način rješavano ili njegova prethodna škola možda nije napravo poduzela sve mjere, ali to ćemo još naravno vidjeti. Jel? Došlo je do toga da imamo sada jednu raspravu u javnosti. Imamo naravno uzrujane roditelje, opravdano ja to mogu razumjeti, ali imamo i činjenicu da to dijete je neadekvatno ponašanje. Ono je verbalno neprimjereno, ono iz ranijih škola nemamo nekakvih spoznaja, barem nisu došli do nas da je on nekoga istukao, izblatio, da se tu, uglavnom se sve svodi na jedno neprimjereno ponašanje i s tim djetetom očito treba raditi. E sad, kad vi dođete u tako nešto, onda ti svi pričaju zakazuje sustav. Sustav u principu nije zakazao, sustav ide jednim određenim tijekom i što misli da bi svaki put kad se netko tako žali da je neko dijete bilo bezobrazno ili ne znam kako, tog trenutka bi se to moglo onda nekakvim dekretom narediti nekakve mjere u smislu hoćete od hospitalizacije, terapije i slično. Ono mora proći jedan svoj proces, jedan svoj postupak od raznih stručnjaka, stručnih institucija i naravno da tu unutra se onda nakon dobivene i dijagnoze i stručnog mišljenja uključuju određene druge službe. I Ministarstvo rada i socijalne skrbi, socijalna služba, koja opet ima neke svoje procedure po kojima se onda neke njihove mjere mogu primjenjivati. Ono što smo mi napravili kad je priča otišla toliko daleko, razgovarali smo naravno i sa roditeljima, govorim o prethodnoj školi, i o roditeljima tog učenika, i dogovarane su neki postupci koji vjerujemo da mogu uroditi rješavanjem te situacije. I sad u ovoj novoj školi što dobivamo? Dobivamo reakciju nakon prvog dana škole. Prvog dana škole imamo zbivanje naroda pred školom, u školi. Nije da nismo mi možda i očekivali, razgovarali smo mi sa ravnateljem i tako dalje, ali nismo baš očekivali da će nakon prvog dana škole se to stvoriti kao da je to dijete nekakav ne znam koji kriminalac, kojeg tipa koji je
ne znam šta, pa ubijao nekoga, šta, što da radimo, to dijete pribiti na stup, baciti ga u zatvor. To je osnovna škola, to je četvrti razred. Opet prihvaćamo da se on neadekvatno ponaša. On je dijete koje normalno sudjeluje u nastavi, koji inteligentno odgovara i shvaća ovaj nastavni proces, on ima nedolično ponašanje. Zbog toga je i dogovoreno da on ima pomoćnika u nastavi. Ne zato da on tom djetetu pomaže zato što on ima neke nemogućnosti otvaranja torbe, vađenja knjige ili slično. Ne funkcionira, sasvim u redu, ne treba njemu za to pomoći. Pomoćnik je u dogovoru dodijeljen zato da bi se on, ma ne, na neki način, ne bih htio izgovoriti neku riječ pa da me onda neko hvata, ali da promijeni svoj način komuniciranja i ponašanja prema svojim ostalim učenicima u razredu. Srećom, ajmo to tako nazvati, slučajnošću, nije se biralo posebno. Njegov pomoćnik u nastavi je socijalni pedagog. Diplomirani socijalni pedagog, jedna mlada osoba, jer na tome nekakve ovakve priče nije istina, je istina, to sad svi rekla, kazala, pa neko govori dobit će dva pomoćnika u nastavi. Što? Kako dva pomoćnika u nastavi? Da jedan ga drži za jednu ruku, drugi za drugu. Mislim, to su bez veze polemiziranja koje su nepotrebne. Tu bi trebalo kompletno smiriti loptu. Vjerovati da mi radimo s naše strane što god možemo, radimo, bili su, kolegica državna tajnica je bila i jutros u toj školi sa našom ekipom, sada kad se vratimo natrag dolaze kolege iz socijalne službe da vidimo što se u tom segmentu može napraviti. I to mi naravno da ćemo pokušati napraviti sve ono što se može napraviti da bi se ovaj slučaj smirio i vjerujem da se mora smiriti jer to dijete mora ići u školu, a ne možemo ga na ovo. Sad zamislite samo što će i što bi nastalo od tog djeteta da se ovo ovako nastavi. Ovo je, on je u medijima cijelo vrijeme, može, ja neću ni pomišljati. Prema tome, njegovo ponašanje u razredu treba svesti u normalne granice. Ako je to u prvom redu sada, na razini verbalnog, pod navodnicima, delikta ili ponašanja, govorenja neprimjerenih riječi i pokazivanja nekih gesta, ja sam siguran da se određenim i terapijskim postupcima na to dijete može utjecati da ono upotrebljava taj riječnik, da ne bude takav kakav jest. Prema tome, ja apeliram ponovno, idemo sve to skupa probati, primiriti, smiriti, roditelji moraju shvatiti, a mi smo tu da se situacija prati kao što će se i pratiti.